petrinjskog Band-Aida. Dobar dan i dobrodošao. Hvala vam na pozivu i drago mi je što sam ovdje s tobom i da vam mogu prezentirati u ime petrinjskog Band-Aida kako je kod nas doma u Petrinji. To nas silno zanima. Evo, 2,5 mjeseca je sada prošlo od razornog potresa. Kakva je situacija i kako se živi na tom području? Pa, nažalost, nismo se daleko makli od 28. to jest 29. prosinca. Dakle, 2,5 mjeseca kasnije jednostavno zgrade su ostale tu gdje jesu, u stanjima u kojima jesu. Nešto malo se radi po gradu, ali ljudi su dosta poprilično zapravo prepušteni sami sebi i dobrim ljudima koji su oko nas. Da će se nešto popraviti u neko skorije i brzo neko vrijeme, malo je vjerovatnosti. Tako da i taj dug građana jednostavno klone. Optimizam je negdje samo u daljini, ali nekako se nadamo da će ispasti sve to skupa na neko dobro. Apsolutno se tomu moramo nadati. Nažalost, toga smo se u početku bili i bojali da kad je krenula sva ona silna količina pomoći da će u jednom trenutku to splasnuti, što se evo i nažalost dogodilo, ali evo tu smo što god možemo učiniti da pomognemo da se opet ta krivina poveća i da krene prema pozitivi. Ali na pozitivu svakako utječete i dajete dašak tog velikog plusa upravo sa pjesmom Glavu gore. Kako je do toga došlo? Pa, sama pjesma Glavom gore je došla kad je naš kolega Bojan Šeperac se šetao gradom i vidio jednostavno depresivne ljude koji nisu znali na koji način riješiti svoje probleme koji postoje i kome se obratiti, niti išta tako tome slično. Stoga, ono što je definitivno, mi smo krenuli sa tim stavom da taj barem glazbom dignemo duh građana, a pritom i da humanitarno djelujemo i tu se usmjerila naša humanitarna nota, odrekli smo se autorskih prava prema Maloj kući, tako da se nadamo da smo uspjeli, a reakcije publike govore da jesmo uspjeli dići duh građana Petrinje gore. Ma sigurno, samo na spomen Petrinje i drugih gradova koji su stradali, vjerujem da mnogima zacakla oči jer doista želimo nešto napraviti, a nažalost nije sve moguće uopće. Na koji način se može onda pomoći s ovom pjesmom? Ko su sve članovi Band-Aida i koliko je teško bilo zapravo napraviti? Kako je ona nastajala? Pa, ona je nastajala vrlo spontano. Znači, imali smo neki refrenić koji smo sklepali, znači Saša, Zoran, Bojan i ja. Jednu večer smo je uglazbili. Nakon toga je uslijedilo snimanje bas gitare. Nakon bas gitare je slijedilo snimanje vokala. Sve skupa nas je 15-ak, 20-ak, tako da sve neću... Pravi Band-Aid. Pravi Band-Aid. I svi smo Petrinjci. Znači, nema nikoga izvan, jer Petrinja je inače jedan umjetnički grad. Samo što ne dolazi do izražaja baš pretjerano. I zatim smo krenuli u snimanje samoga spota gdje smo uspjeli postići notu i prenijeti taj duh pjesme samim građanima. Bravo, dečki, Petrinja doista je glazbeni i umjetnički grad, kako si sam rekao, i to kroz povijest je bilo tako. Doista vam želim puno uspjeha i evo, za kraj, što ti misliš kako pokrenuti i nastaviti život u Petrinji? Pokrenuti i nastaviti život u Petrinji. Nažalost, mislim da se moramo fokusirati, kao što naši stihovi kažu, zrno po zrno pijesak, kamen po kamen palača. Tako mislim isto da u Petrinji će se pokrenuti život tako da stojimo čovjek do čovjeka i tako ga stvaramo. Te zidine koje jesu srušene, budemo ih nekako već sagradili. I naši preci su sagradili. Neki treći puta već grade kuću, ali dok smo skupa budemo uspjeli. Živi zid čuda čini. Je. Ivane, hvala ti lijepa na gostovanju. Hvala tebi i svim tvojim prijateljima, suradnicima i sugrađanima na ovoj divnoj pjesmi. Evo, doista se nadam da će se zavrtjeti pa da ćete i puno zaraditi od autorskih prava kojih ste se odrekli. Tako je, nadam se i ja da će se vrtiti u medijima. Držim palce, ali ne samo to, doista smo ovdje, ako išta drugo možemo pomoći i mi kao kuća, ali vjerujem i svi naši gledatelji kojima si sad opet pobudio njihovu empatiju, koja je uvijek postojala. Hvala. Sretno sa svima. Hvala tebi i tvojim gledateljima. A mi ćemo sada pogledati našu redovitu rubriku On i ona, u kojoj ćemo ovoga puta upoznati